grad bavim se proizvodnjom povrća iz Galovca, nedaleko od Bjelovara. Bavimo se proizvodnjom povrća od svega, od vanjske proizvodnje do plasteničke, za koje sam se prijavio na natječaju za sufinanciranje izrade plastenika. Tu mi je dodijeljena potpora i za mjesta na gradskoj tržnici. Koliko je iznosila potpore, koliko vam to znači, s obzirom da je vrlo teška cijela ova godina? Pa, dosta je teška ova cijela godina, a potpora za plastenik je iznosila 50%. Maksimalnog iznosa? Maksimalnog iznosa do 10.000 kuna. Isto subvencije za 4 kocke 50%. Njih isto su financirani. Puno znači potpora. Može se za druge stvari izdvoje, za mehanizaciju. Jer najviše šal radne snage se manje i manje. Koliko se dugo vi bavite u OPG? OPG postoji, na mami je već preko 20 godina, a ja sam u tome ušao kako sam